područje. Napad je započeo u 5 sati i 40 minuta i za četverosatnog trajanja ispaljeno je oko 4000 razornih projektila. U silini srpskih napada svjedoči i slika ovih tenkovskim projektilima posječenih starih hrastova. No ni topnici HVO-a nisu ostali dužni. Pokušaj za uzimanje cjelokupne Bosanske Posavine sa srpske strane vodi general Ratko Mladić, pa je to samo još jedan dokaz da Srbi pod svaku cijenu žele zauzeti to područje. Pada srpskih postrojba izjavili su u sarajevskom sjedištu UN-a. Glavni je cilj srpskih pješačkih napada bilo samo Orašje. Srpske su snage jutros također napadale duž cijele crte obrane na Oraško-Šamačkom bojištu. Otvarana je vatra iz protuzrakoplovnih strojnica, minobacača i pješačkog naoružanja. Jači su napadi zabilježeni na istočnom dijelu bojišta iz smjera Krepšića prema Vučilovcu te iz Novog Sela prema Grebnicama na zapadnom dijelu bojišta, izvijestio je odjel za političku djelatnost Oraškog zbornog područja HVO-a. Posljedica je tih napada 10 ranjenih branitelja i velika materijalna šteta. U zoni odgovornosti 4. gardijske brigade Hrvatskog vijeća obrane odbijen je jutros još jedan pokušaj bosanskih Srba da pomaknu Oraško-Šamačku bojišnicu. Odgovor postrojba Hrvatskog vijeća obrane bio je učinkovit. Uništeno je 5 srpskih tenkova, oko 40 je vojnika u pokušaju pješačkog proboja ubijeno. Dobru suradnju armije BiH i HVO-a na tom području Srbi pokušavaju narušiti vijestima koje su jučer objavljivali njihovi mediji o muslimanskom atentatu na zapovjednika zbornog područja Orašje, brigadira Đuru Matuzovića. Vidu da nisu moći da bilo što urade, sada koriste i ovo da je panika u Orašju, da je na mene izvršen atentat i tako, da bi napravili stvarno paniku, ali to je nemoguće, i da bi ovdje mogli da zauzmi ovaj slobodni prostor Bosanske Posavine.